U općini Čelić ovih dana se radi na drugoj etapi asfaltiranja naselja Džihani. Vrijednost projekta veća je od 450.000 konvertibilnih maraka. U infrastrukturu asfaltiranja lokalnih puteva negdje oko 1,5 do 2 miliona konvertibilnih maraka i zasigurno da će općina Čelić i građani i ove općine imati bolji uslovi za život te pristup svojim domaćinstvima. I kad uzmem u obzir da nas je poplava prošle godine zadesila, mogu istaći da su ova finansijska sredstva koja su došla od direkcije cesta i od vlade Tulskog kantona od 2022. godine te općina Čelić dosta pomoglo rekonstrukciji tih lokalnih puteva koji su, kako rekao, uništeni u samim poplavama. Osim infrastrukturnih projekata, lokalna zajednica stvara uslove za otvaranje novih radnih mjesta. Nedavno je nabavljeno vozilo za dom zdravlja i vatrogasni kamion. Radimo nakon 26 godina vatrogasni dom, vrijednost je negdje oko 500.000 konvertibilnih maraka u naseljenom mjestu Brnji, gdje ćemo zasigurno, prošle godine smo vlade Tulskog kantona dobili jedan kamion vatrogasni, gdje će vidimo na jedno uređenje vatrogasnog doma sa vatrogasnim vozilom, da bi općina Čelić u nekim hitnim intervencijama, kako su bile poplave i požari, imali svoje lična sredstva i svoje lične vlastite ljude, da bi nekako građani se smatrali sigurnijim u tim nekim ne svakidašnjim prilikama. Uz podršku vlade Tuzlanskog kantona u toku je otvaranje prvog obdaništa na području općine Čelić, a broj djece čiji roditelji su pokazali želju za upis veći od smještajnog kapaciteta obdaništa, kazao je načelnik Hrustanović.